Dobro jutro. Od ove rijetke bolesti boluje 150 osoba u Hrvatskoj, a ni jedna nije starija od 36 godina. Očekivana životna dob oboljelih od cistične fibroze, bolesti koja razara pluća, je oko 30 godina. A lijeka koje bi oboljelima mogao pomoći ima, ali nije na listama HZZO-a. Što je to cistična fibroza? Kako se prepoznaje i koje probleme osim medicinskih imaju oboljeli u terapiji Powerbite dnevno, reći će nam Anja Pivara, tajnica udruge oboljelih od cistične fibroze. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu i dobar dan vama i vašim gledateljima. Čime se bavi vaša udruga? Znači, najprije želim se zahvaliti na ovoj prilici da se glas oboljelih od cistične fibroze čuje. Hrvatska udruga oboljelih od cistične fibroze osnovana je sa ciljem pružanja podrške oboljelima i roditeljima, odnosno njegovateljima u Hrvatskoj. Također, promičemo i pokušavamo unaprijediti kvalitetu svih oblika skrbi, medicinske, socijalne, pravne, pa i kvalitete života oboljelih. Trenutno vodstvo udruge predstavljaju Tomislav Levak, koji je predsjednik, Nataša Šimunović, dopredsjednica i ja, Anja Privara, tajnica Hrvatske udruge oboljelih od cistične fibroze. Tijekom našeg mandata proveli smo, odnosno pokrenuli i realizirali projekt nabave kućnih spirometara za sve oboljele od cistične fibroze starije od 12 godina. Radi se o 93 kućna spirometra, a razlog zbog kojeg smo to pokrenuli u suradnji sa Centrom za cističnu fibrozu djece i odraslih KBC-a Zagreb i Hrvatskim torakalnim društvom je taj što smo primijetili u biti da pandemija COVID-19 kako predstavlja izazov svima u svijetu, tako predstavlja izazovi za nas, kronične bolesnike. Pogotovo. Vi imate, što je to cistična fibroza? Koliko sam ja pročitao, to je, u biti kažu da je to bolest, ima 100 lica. Kao najviše razara pluća, ali zbog čega ima ovih, tamo reći, 100 lica? Znači, cistična fibroza je rijetka nasljedna smrtonosna bolest, kao što ste rekli, 100 lica, znači to je multisistemska. Glavno obilježje cistične fibroze je stvaranje guste, ljepljive sluzi na svim mjestima sa, odnosno žljezdama sa vanjskim izlučivanjem, što znači da pogađa pluća, crijeva, gušteraču, žučni sustav, reproduktivni sustav, žljeze znojnice. Znači, tako da... cijeli organizam, ajmo reći unutarnje organe, nekako na jedan način pogađa. Tako je, cijeli organizam pogađa, a kao što ste rekli, zapravo najpogođenija su upravo pluća. I zato ti spirometri se nabavljaju. Tako je, primjećeno je bilo da znači oboljeli izbjegavaju uslijed straha od infekcije, s obzirom da su mi kronični bolesnici i rizična skupina, izbjegavali su redovite kontrole. A između ostalog, na redovitim kontrolama koje su otprilike svaka 3 mjeseca, ovisni naravno o stanju oboljele osobe, daje se iskašljaj i radi se obavezna spirometrija kako bi se procijenili plućni parametri, kako bi se vidio kapacitet pluća. Na taj način oboljeli su dobili nekakvu, ajmo reći, sigurnost, jer se neće izlagati nepotrebno odlaskom u bolnicu i eventualno infekciji COVID-a. Vi se u biti ne smijete ni prehladiti. Naša prehlada, najobičnija prehlada vama, koliko sam uspio pročitati, može uzrokovati teške upale pluća i ostale jako velike probleme. Da, tako je, za nas je upala pluća može biti pogubna. Naša prehlada traje minimalno 3 tjedna. Tako da za vrijeme ove pandemije u biti nama su i preporučene mjere samoizolacije konstantno. Što manje provoditi vremena u zatvorenom prostoru, bez maske nikako. I zbog toga isto se javila ta potreba da nekako olakšamo cijeli taj proces svim oboljelima i da se oboljeli, ajmo reći, i povežu sa svojim liječnicima, jer se ti nalazi šalju svaka 2 tjedna. Ispričavam se. Sorry. Cistična fibroza se u jako ranoj dobi dijagnosticira. Rekli ste malo prije u razgovoru oko 4-5 mjeseci kad je dijete još u biti jako malo beba. Međutim, cijeli život se nekako živi sa tim. Tu su ti određeni. Kako to se kroz to svakodnevno prolazi oboljeli od cistične fibroze? Na jedan način, ako možete samo ukratko ovako. Teško je reći ukratko u biti kako prolaze naši dani. Znači, cistična fibroza se liječi od, kao što ste rekli, trenutka postavljena dijagnoze pa cijeli život. Znači, do kraja života, kontinuirano, predano i više sati dnevno.
Plućna bolest se konkretno, ne bih rekla zapravo liječi, već se pokušavaju zakrpati ti problemi koje imamo, jer... Ugasiti simptome i ovo ostalo. Tako je. Ajmo reći, primiriti te simptome na način da su potrebne fizikalne terapije, konkretno za izbacivanje te guste, ljepljive sluzi iz pluća. Kako je ona kod nas puno gušća nego u zdravih osoba, ona je idealno zapravo, idealan okoliš za bakterije. I samim tim te bakterije nama stvaraju i razaraju zapravo naše plućno tkivo. Znači, poanta je izbaciti tu sluz van i liječiti bakterijske infekcije, liječiti sa raznim antibioticima. Također se koriste i razni dodaci prehrani, koji su zapravo vama dodaci, nama lijek. Konkretno radi se o vitaminima i mineralima, jer jednostavno zbog, kao što sam rekla, s obzirom da su pogođene gušterače i žuć i jetra i crijeva, naš organizam jednostavno ne može apsorbirati sve hranjive tvari i vitamine i minerale. Pa se... Da morate dodavati. Tako je, da. Većinom, evo, rekli smo na početku, najstarija osoba koja ima cističnu fibrozu je 36 godina, to je moje godine. Međutim, starijih nema jer, kao što smo rekli na početku, to je smrtonosna bolest. Lijek već dugo vremena traje, taj lijek koji vama treba, sa HZZO-om već duže vremena traje trakavica, stavljanje tog lijeka na listu kako bi vam svima bio dostupniji, svim oboljelima bio dostupniji. Taj lijek sadrži cca nekih 56 tableta. Kako sam uspio pročitati, cijena mu je nevjerovatnih skoro 80 tisuća kuna po kuti tableta. Naravno, to svakom pacijentu treba drugačije dozirati. Svi imaju to svoje. To je oboljelima doslovno nedostižno. Zašto tako dugo traje ta trakavica? Vi ste evo nedavno i apel držali pred Banskim dvorima. Tako je, da. Znači, već smo dva mjeseca u kampanji Kaftrio Udah života. Lijek koji spominjete zove se Kaftrio. On je najnoviji i pokazuje najbolje rezultate od svih koji su do sada u primjeni. Znači, konkretno mi se još borimo da stavimo Kalideko, Orkambi i Kaftrio na listu HZZO-a. Kaftrio je pokazao najbolje rezultate. Osobe koje su bile na kandidati za transplantaciju pluća sa te liste su skinuti. Oni koji su koristili bocu kisika svakodnevno praktički više ne koriste. Znači, to je za nas u pravom smislu riječi udah života. Ti lijekovi djeluju na sam uzrok bolesti. Znači, sve ovo što sam vam govorila je zapravo krpanje, ajmo reći, rupa koje su nastale zbog posljedice. Međutim, ovim lijekovima se djeluje na uzrok gdje jednostavno se zaustavlja na progresija bolesti. Znači, tu gdje jesmo, tu se zaustavlja. Organi više ne propadaju, djeca dobiju šansu za bezbrižno djetinjstvo, mladi dobiju šansu da se ne boje budućnosti. A zašto to toliko dugo traje, ne bi vam znala reći. Evo, zaista, prošle su dvije sjednice povjerenstva, obje bez ikakvih konkretnih odgovora. Dobili smo odgovor da se donošenje mišljenja provodi sukladno pravilnicima, međutim, za našu bolest pravilnici ne postoje, jer nas naša bolest svakim danom malo po malo ubija. Treća sjednica se bliži, 6.7. će biti i vidjet ćemo kako će. Ali ovo već trakavica traje dugo godina. Nije to nešto što je počelo prije par mjeseci, prije par mjeseci ili godinu dana. To traje već, ako se ja ne varam, koliko ja sam uspio popratiti, zadnje 4 godine non stop izlaze i bila je sa ministrima i s Kujundžićem i sad s Berošom. Non stop se nešto događa oko tih nabavke tih lijekova, pa čak i ovih, rekli ste, i aparata za pomoć disanju i sve. Znači, ili uopće izlaze HZZO u susret na neki način pri nabavci tih svih stvari? Cijelo vrijeme zapravo mi u većinskoj mjeri financiramo sami svoju terapiju. Tako da to je isto jedan poseban problem s kojim se moramo pozabaviti. Međutim, trenutno nam je fokus da stavimo ove lijekove na listu, jer kao što sam rekla, djeluju na uzrok i progresija se zaustavlja. Ima tu jako puno problema od nabavka inhalatora koji neki jesu na listi. Međutim, ti inhalatori koji se dobiju besplatno nisu dovoljno dobri za našu bolest i za lijekove koje mi moramo koristiti. Samim tim, ako koristite inhalator koji ne raspršuje dovoljno dobro taj lijek, može se reći da se taj lijek baca.
Da, jer nije dobro apsorbiran. Nije dobro apsorbiran i samim time zapravo pokušavaju uštediti, ajmo reći, na pomagalima, a zapravo dobijemo kontraefekt. Jer oboljeli umjesto da smanje količinu antibiotika, oni ih koriste sve više i više. Što na kraju ima i neugodne posljedice. Malo ste rekli, spominjali ste mladi ljudi, djeca kako se nose s bolesti i mladi ljudi. Mislim, mlade ljude sigurno to kad krenu u školu, djecu kad krenu u školu, mlade ljude sigurno to posebno pogađa. Kako se izlazite vani, kako se uopće druže normalno, jel se druže normalno? Sigurno je teško nekome koji ima problema s plućima ući u neki kafić kojim se puši, negdje vani zimi biti na nekom koncertu kojem puše. Kako to sve izgleda? Pa, s obzirom da sam ja oboljela, mogu reći svoje perspektive. Pa, djetinstvo mi definitivno nije bilo bezbrižno, jer se pokušavala sam uskladiti sve obveze što se tiče škole, a preko ljeta bi obavezno bila barem 2 tjedna u bolnici. Prije, odnosno nakon škole, tijekom ljetnih praznika dok su svi bili na moru, ja sam bila u bolnici. Cijeli dan je zapravo podređen provođenju terapija. Recimo, to što ste rekli, djeca se igraju vani. Ja nisam mogla ostati igrati se vani dokoliko god sam htjela, jer znam da sam morala obaviti svoje inhalacije. Pijem preko 25 tableta dnevno. To su sve neke stvari koje sam ja sad prihvatila, naravno. Međutim, kad ste dijete, ne razumijete što se dešava. Znate da ste bolesni, nije vam jasno zbog čega i zašto morate sve svoje igračke prebaciti u bolnicu i biti tamo. I biti toliko dugo. 15 dana ako bi bila, to bi bilo zapravo odlično, jer znala sam i biti po 45 dana. Kako sam odrastala, nekako sam se više zapravo, ajmo reći, bolje sam raspolagala vremenom. Naravno, više nije tu bilo roditelja koji će mi reći popi ovo, napravi ovo. I jednostavno se s tim nauči živjeti. Mislim, recimo, moram se dići 2 sata ranije ili 3 sata ranije, ovisi ako sam u nekakvom infektu. Znači, ako imamo infekciju bakterijsku pluća, onda terapija sa 3 do 4 sata bude na 5 do 6 sati, recimo. Mislim, vremenski gledano, jer ne možete uzeti lijek jedan za drugim, mora biti određena pauza. Jednostavno je to teško kombinirati, ali morate. Da. Recite mi, evo sad, uvijek se radi o mladima i djeci, postoji li nekakva psihološka pomoć koja je vama potrebna s obzirom na sve ove stanje i to? Je vam to barem HZZO i ostali pružaju? U sklopu Centra za cističnu fibrozu djece i odraslih, znači, djeluje multidisciplinarni tim, pa tako imamo i psihologa i kogod ima nekakvih poteškoća ili želi jednostavno s nekim porazgovarati o tome, vrata su uvijek otvorena i uvijek se može obratiti za pomoć. Što je još konkretno vaša udruga, evo sad ste spomenuli to, taj interdisciplinarni tim, što je još konkretno nudi kao pomoć? Znači, to sam spomenula da smo tijekom našeg mandata osigurali te spirometre. Naš mandat traje godinu dana i u tih godinu dana smo i pokrenuli stavljanje tih lijekova na listu. Zapravo, rekla sam da je službeni početak kampanje bio 2 mjeseca, međutim, pregovori sa distributerom, sa proizvođačem, sa drugim stranama koje bi nam mogli pomoći zapravo traje već mjesecima i evo tih godinu dana smo zapravo jedan projekt izrealizirali, a drugi privodimo cilju. Osim vašeg Facebooka, Facebook stranicu imate, to sam vidio. Postoji li još neki način na koji se vama mogu javiti ili neko ko želi pomoć ili netko kome baš treba savjetovanje ili nešto? Tako je, imamo i službenu web stranicu udruge, imamo Instagram stranicu udruge, imamo naravno službene e-mailove. Kogod ima potrebu javiti se za pomoć, može nam se javiti privatno na našim Facebook profilima ili, kažem, preko maila ili službenih stranica. Uvijek smo otvoreni za pomoć i, naravno, što god treba, tu smo. Hvala vam puno na ovim iscrpnim informacijama i hvala vama, dragi gledatelji. Ostanite uz Jutrogram. Lijep pozdrav.